Evo već drugu godinu zaredom organiziramo ljetnu školu atletike nakon ovih praznika. Napravili smo i kao i prošle godine, otvorili smo na prijave, znači može se prijaviti 15 do 20 djece. Sada je, ja mislim, ukupan broj 16 djece, već smo popunjeni. Trenzi traju 5 puta tjedno po sat vremena, nakon toga odlazimo na izlet lokrum, uz to će se dobiti ona prigodna majica i diploma o završenoj ljetnoj školi. Nakon toga dijete se može odlučiti da ostane kod nas u klubu i da nastavi trenirati, što i mi se nadamo da hoće. I od prošle godine gotovo sva djeca su nam ostala i napravila su jako dobre rezultate po Hrvatskoj.